Dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako pratite kriptovalute na pravom ste mjestu i ako još niste pretplatnik ovog kanala, pravo je vrijeme da dolje kliknete, da postanete pretplatnik i da uključite to zvonce jedno sa strane. Kad imate uključeno zvonce, uvijek ćete dobiti informaciju, mali notification na vaš mobil ili skočit obavijest kad izađe novi video. I naravno, ako još niste, učlanite se u kanal, tako podržavate razvoj kanala, a ja nekada onda kad imam neke baš ono top, top materijale, objavim uvijek par sati ranije da vide samo članovi. Spremio sam neke vijesti, teško da išta može nadmašiti onaj breaking news danas, znači o, o čemu sam već pričao, Telegram ide u izgradnju decentralizirane mjenjašnice i novčanika i tako dalje, međutim tu temu smo tu temu smo već prošli, sada ćemo proći ostale kripto teme koje sam vam ostao dužan u, u videu vezano za token vatrani sam rekao da još nije bio najavljen nikakav burn za danas. Rekao sam i da je to bilo oko, oko koje ure da se može dogoditi kasnije da nešto bude tako da se i dogodilo. Prije 1 sat i 18 minuta 25.000 tokena su spalili spržili odnosno poslali na nultu adresu. Imali smo prije par dana 42.000 i ovdje 5000. Zašto su danas spalili 25.000? 5.000 su spalili zato jer Hrvatska nije primila gol, a 20.000 zato jer je Hrvatska prošla dalje. Tako da ovaj burn mehanizam mi se jako sviđa. Što još želim reći vezano za, za token vatreni, imam neki osjećaj da se ovdje formira neko novo dno i sad ću vam točno reći što ja mislim. Ovo nije financijski savjet, ovo nije kripto savjet, prije ostalih vijesti u ovom videu koje ćemo proći. Želim vam samo pokazati neka moja zapažanja i na kojem tragu su moja razmišljanja što bi se sad ovdje moglo događati. Isto tako pozivam vas sve ako uopće gledate, ako ste preživjeli do ovog tu dijela videa, da date jedan jedini like, puno ćete mi pomoći u razvoju kanala. Već sam rekao u onom videu kad sam iskopao token VATRANI, u trenutku kad sam rekao ljudima da daju like, preko 70% ljudi je izašlo iz videa. Toliko ljude to na Balkanu živcira, kad im kažeš da s jednim lajkom podržavaju tvoj trud. On kaže, ma ko ti je mater, sad će ja tebi izaći iz videa i neću dati lajk. Like. 70% ljudi je izašlo iz tog videa i nisu uopće vidjeli koju informaciju sam imao za njih, a informacija koju sam imao mogla im je donijeti lijepe, lijepe novce. Što se tu dogodilo i što sam sad primijetio, ovo je, uh, precrtao sam sa, sa ekrana trenutno stanje, trenutni čart, da vidite uh, kako to sad trenutno izgleda kod tokena vatrani, ovo je ovdje trenutak kad sam ga ja otkrio, ovo je ovdje trenutak na 0.32 kad sam snimio video i kad sam vama rekao da je moj neki plan, moja neka procjena da će mnogi ovdje već na 50% hvatati profit x2 da bi se lagano hvatao na 60 centi otprilike i da će onda 60-65 centi i da će tu već krenuti prve prodaje. Točno to sam rekao u videu i točno to se dogodilo ovdje. Ovdje su krenule prema dolje prve prodaje. Mnogi ljudi koji su ovdje uzeli x2, ovdje su već krenuli prodavati. Krenuli su prodavati, pogotovo članovi kanala koji su ranije vidjeli video, koji su ranije vidjeli o čemu se ovdje radi. Oni su svi krenuli ovdje vjerojatno već prodavati, hvatati x2, misleći da je to to. Međutim, pritisak novih kupaca, prošlo je nekoliko sati, video se otključao na publiki za ostale i ovdje je krenula opet opet kupovina svih drugih, svih onih koji su kasnije vidjeli da je projekt stvarno dobar, da se može nešto zaraditi na njemu i mi smo ovdje došli u ovoj tu točki na x2 i projekt je opet išao gore na skoro 2,5 puta, 2,7 i ovdje je normalno u ovom tu trenutku kad su uzeli novce i ovi s početka koji su prodavali tu koji nisu htjeli tu prodavati, koji su malo čekali, ali ovdje ih je uhvatila panika kad je krenula padati i kad je opet narastlo, oni su rekli, ma briga me, ovdje sam zamalo propustio prodati, a u profitu sam prodat ću tu. I mnogi su ovdje prodavali, mnogi su ovdje prodavali, cijena je krenula padati, padati jako i onda opet preispitivanja, ovih koji dva puta već nisu htjeli kupiti profit i ovdje kad je krenula rasti, oni su, ta treća, treća tranša velike rasporede, oni su rekli, ma, prodat ćemo, briga me, uzeo sam dva i po puta, skoro blizu 3x i prodajem. I tu je krenula jaka prodaja i tu smo došli, znači, do ove, do ove tu točke. I u ovom, u, ovom tu trenutku, u ovom tu trenutku, mnogi su odavde još uvijek koji su preživjeli sve ovo koji su opstali, tu su na x2. I sad se oni misle, krene opet padati i opet krene rasti. Opet krene rasti i opet krenu oni prodavati. Međutim, ulazak novih ljudi je konstantno. Ljudi ulaze, novi ljudi ulaze jer im se projekt sviđa. Imamo znači ovaj ovdje rast i ovaj trenutak ovdje kad se dogodilo da su svi s početka na X3 da su svi odavde koji su ušli malo kasnije na X2 imamo ovdje velike prodaje, ali konstantno jako velik broj ljudi ulazi i dogodilo nam se to skoro dva i po dana, skoro dva i po dana da mi imamo konstantno znači ovu ovdje ovu ovdje između 80 i 86 centi, 80-90, 80-90, 85, neka srednja granica, da konstantno tu cijena stoji. Što to, što to znači? Što se događa? Novi ljudi ulaze, kogod je već mislio prodati je prodao, od ovih ovdje ljudi svih koji su ulazili u trenutku kad je video izašao i malo kasnije, oni su tu poprodavali ko je mislio prodati, ostali su oni koji vjeruju da će projekt ići gore i to je to. I sad se događa nestrpljenje, dva, tri dana već to stoji, to stoji, to stoji i ovdje ljudi, ovdje ljudi pred utakmicu koji ne znaju što će biti, hoće će Hrvatska izgubiti, što će se dogoditi. Jedan jedin je išao rasprodati oko 5000 dolara vrijednosti Uh, oko 5000 dolara vrijednosti rokao je ordere i on je uspio to rasprodati, međutim odmah ga je kaznilo tržište, novi ulagači koji dolaze, novi kupci su to sve pokupovali i cijena se opet vratila ovdje gdje je i pleše sada evo na 81, 82, 0,81, ja, 0,82. To mi sugerira, to mi sugerira nekako da je ova priča možda završena i da smo došli do nekog novog početka za token vatreni na 0.80, 0.85 i da je to neka po meni recimo sigurna buy zona sve do cijene, sve do cijene od 1% od cijene od 1 dolar iz razloga jer na 1 dolar su kupovali mnogi i na 0,90 su kupovali ljudi u priselju negdje 250-300 tisuća dolara koji su kupili tu. Tako da, da zaključimo sa tokenom vatreni, e, ovo sad kako izgleda, moje osobno mišljenje je da je zona 0.80, 0.78, 0.84, 0.85, tu negdje gore dolje, da je to sve neka dobra buy prilika, buy opportunity i mislim da ću uh, sada nastaviti kupovati po ovim cijenama. Danas sam rekao u videu ako cijena padne dolje uh, u toku dana pred utakmicu da ću kupovati. Dočekao sam i taj pad danas, kao što sam rekao, možete provjeriti chart, sve se to dogodilo, tako da sam već počeo kupovati i mislim da ću nastaviti kupovati po ovim cijenama i da sigurno neko vrijeme ovaj projekt ima budućnost da raste i naravno da eksplodira u cijeni. Nećemo sad puno više o tokenu u vatreni. Vratit ćemo se sada na ostale vijesti koje sam vam spremio iz kripto svijeta. Ima tu par sitnica. Bitcoin je, Bitcoin je reagirao jučer. Bitcoinom se nismo bavili. Bitcoin je probio tih 17.000 dolara. Velika stvar, naravno, jer je taj Jerome Powell je izjavio jučer da u 12. mjesecu, mislim da je 12. ili 13. 14. 12. tu negdje, da se neće dizati kamatne stope koliko su planirali, nego da će manje dizanje biti i odmah je reagiralo tržište dionica, bondovi, fondovi, tržišta ova, tržišta ona, tržišta nekretnina, kripto tržište, sve je reagiralo pozitivno, tako da doslovno su resetirali, resetirali su market. Kraken, mjenjačnica Kraken, 1100 ljudi je ostalo bez posla, tako da i tu nastala nastala jedna mala mini panika a Stefan Berger iz Europske komisije rekao znači FTX nije neuspjeh blockchain tehnologije već neuspjeh i oholost jedne osobe. I ovo je jako dobra rečenica, znači nije blockchain i nije kripto ništa kriv jer je jedna bolesna osoba odlučila uništiti cijelu jednu priču. Tako da svaka čast na toj izjavi. E, što još imamo proći jučer? Jučer na TikToku me Crypto Insider uključio u raspravu pa smo malo pojasnili neke stvari pa želim i ovdje vama pojasniti Mnogo ljudi ovdje na Balkanu ovih dana je širilo informaciju da su neke mjenjačnice u velikim problemima jer nije normalno da daju 200 ili 300% posto a na, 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 neke, na neke kriptovalute, na Bitcoin, na Ethereum, na nemam pojma što. I onda smo to trebali pojasniti ovako. To su marketinški trikove ljudi i kad vidite da neka mjenjašnica daje 100%, 200%, 500%, nebitno, to je najčešće i gotovo uvijek akcija koja traje 7 dana, a kad vam oni napišu 200%, znači da vam daju 200% godišnje, a onda se tih 200% godišnje podijeli, znači da ide puta, znači 200% ćete dobiti, a onda se to podijeli na 52 tjedna i onda vi dobijete sljedeći ponedjeljak taj mali, mali iznos koji je podijeljen na 52 i od sljedećeg tjedna normalno vraća vam se ona stara 2%, 3%, 4% godišnje koliko već imate. Tako da, kad vidite ovakve stvari, treba se educirati, treba znati što oni to reklamiraju. Tako da smo htjeli proći i to. Što ima dalje? Ima u Tanzaniji, banka Y9 se zove u Tanzaniji, sklopila je veliko partnerstvo sa, sa Algorandom, tako da svakako uh, lijepa, vijest, lijepa vijest, za Algorand. Uh, u Albaniji ne znam što se događa, Cizi Binance uh, je objavio, objavio snimke da se, nalazi, da se nalazi u Albaniji, tamo se isto nešto događa vezano za Binance, vezano za kriptovalute za kriptosvijet. Uh, boravi on ovdje u ovim zemljama u okruženju, bio je u Rumunjskoj, tamo se isto nešto sprema, u svakom slučaju Binance ide u neku ekspanziju po Europi. međutim što je to ekspanzija, vidjeli smo i sami kako Coinbase radi ekspanziju na Europu zaposle tri osobe, više i onda to prezentiraju kao neku veliku veliku ekspanziju. A pot u našoj nagradnoj igri je skupio već 780 eura traje nagradna igra još 29 dana. Čisto da znate možete sudjelovati svi vi koji već imate nalog na kriptomatu a niste kupili više od 100 eura vaših kupovina i svi vi novi koji ćete tek napraviti nalog na mjenjačnici kriptomat link za sudjelovanje vam je dolje. Kupite bilo koju kriptovalutu u vrijednosti 100 eura ili više. Holdate mjesec dana i svi ćete dobiti dva. 20 eura bonus i svi vi ulazite u ovo nagradno izvlačenje. Jedan od dobitnika dobit će sve živo što se skupi. Svaki novi sudionik donosi 10 eura u pot od strane kriptomata. Oni časte 10 eura za u pot, tako da možda dobitnik budete upravo vi. I prije nego izađete iz ovog videa, nemojte zaboraviti stisnuti jedan like, puno ćete mi pomoći u razvoju kanala, pretplatite se ako još niste, učlanite se, pogledajte još neki video tu na kanalu i mi se vidimo uskoro ljudi. Veliki pozdrav!